Hvala lijepo. Evo, konačno da imam malo priliku razgovarati sa malo mlađima, cijeli dan razgovaram sa puno starijima od sebe, pa evo konačno da imamo malo društvo gdje je malo življe i malo bolji i razvidniji i zdravi pogled na budućnost. Gledate svi sa velikim i široko otvorenim očima i te oči moraju biti žuditi za znanjem, žuriti za spoznajom, i to je ono što ne smijete se nikad ustručavati. Ako imate ikad bilo kakvu dilemu, bilo kakvo pitanje, obratite se svom liječniku obiteljske medicine, liječniku specijaliste školske medicine, možete i u školi obratiti se pedagogici ili odnosno pedagogu, ravnateljici u krajnjoj liniji. Dakle, uvijek kad god ste u nedoumici, pitajte i samo pitajte i tražite saznanja, a mi ćemo se potruditi da vam dajemo prave informacije na pravi način u pravo vrijeme. Kad govorimo o brojci, kad se govori o 4 do 5 tisuća, u istinu imamo premali broj ginekologa na broj žena koje imamo u Republici Hrvatskoj na primarnoj razini. Dakle, tu dolazimo od brojke od 4-5 tisuća, u nekim slučajima čak do 9 tisuća, i u istinu su preopterećeni sa tog aspekta. Međutim, ono što vi tražite je savjet i znanje. A tu onda imamo jedan segment koji stalno se govori, liječnik ovaj, liječnik onaj. Imamo 32 tisuće medicinskih sestara koji su izrazito dobro educirani u Republici Hrvatskoj i stvarno ih imamo svugdje i kod svog liječnika obiteljske medicine. Ako ne možete do njega, možete uvijek do medicinske sestre. Može vam dati sve one osnovne informacije koje vam svaki liječnik također može dati. Dakle, uz dobre organizacije od strane bogatih gradova, svi oni koji su u siromašnijim krajevima i manjim gradovima koji nemaju velike gradske organizacije, pa da li ste iz Valpova, da li ste iz Sunje, da li ste iz Knina ili bilo gdje, uvijek možete doći do jedne medicinske sestre i one su vam uvijek dostupne i voljne pomoći. I ono što je bilo najavljeno, mi vjerujemo da kroz mjesec i pol dana ćemo riješiti pitanje, malo smo čekali da vidimo financije za ovu godinu, ali kroz mjesec i pol dana ćemo imati nacionalno dostupno cijepljenje protiv HPV-a besplatno u svim gradovima Republike Hrvatske.